Kod mame Mu i Gavrana život ide kao i obično. Pravi si prijatelj. No, ide li život uistinu kao i obično? Ponekad se naprosto dogodi nešto potpuno neočekivano. A ja sam mislila da krave kažu mu, a ne bu. Rodo, a odakle si ti? Iz cijelog svijeta, moglo bi se reći. To znači da si vidjela cijeli svijet. Vidjela sam i Eiffelov toranj i kosi toranj u Pizi. Mi imamo Dioklecijanovu palaču i rivu. Možda bismo se i mi trebali ugledati na Rodu i krenuti na put oko svijeta. Možeš li, molim te, za promjenu pokušati biti samo obična domaća krava? Čudnu kravu imamo i čuda joj je rod. Kad misli da nitko neće znat, svoga tak će mahat. Mama Mu se vraća kući. Kakav kravljevski svijet. Uskoro u kinima.